U hostelu Arena trenutno je smješteno 146 osoba, a status njih 62 je upitan. Odnosno, dobili su obavijest da do sutra moraju napustiti ovaj trenutni smještaj, zatim im je taj rok produljen do 1. prosinca, no to im gotovo ništa ne znači jer su prepušteni sami sebi. Među njima je i gospodin Neven, čiji se stan nalazi u zgradi koja je nekonstruktivno obnovljena. Dan danas nema tople vode, temperatura je sada nekih 10-12 stupnja koliko je prema vanjskoj, dakle nije za stanovanje. A najedanput smo počeli dobivati pozive, ja sam dobio recimo jedne nedjelje oko 2:30, poziv sa broja, ne znam, 091, da se, gospođa rekla mi se samo da zove iz ministarstva i da temeljem toga što je provedena nekonstruktivna obnova, a to znači dimnjaci, krov i ne znam šta vam još ide po to, temeljem toga ja trebam iseliti iz hostela. I vratiti se u svoj stan koji uopće nije dirnut. Rješenja nema. Imate jednu zakonsku odredbu, a to je da se deložacije ne vrše, čak ni po sudskoj odluci po zimi. A kamoli ne nekog kog ste smjestili na osnovu nekakve odluke, ali niko nema rješenje od nas. Znači, čak to se ne radi po zimi. Problem ima i gospođa Josipa, koja bi također do početka prosinca trebala napustiti hostel, no nema gdje. Kuća u Remetama u kojoj je živjela spremna je za rušenje. Pa ja mislim da to nije u redu sred zime bacati ljude van. Trebali smo biti obaviješteni, treba ljude obavijestiti. Ranije, ne ono sve na horuk. Nadate li se da će se možda ipak do 1. prosinca nešto promijeniti? Da... Pa ja se nadam sad. Ne znam šta bi vam rekla. I plače mi se, imam jednog kćer koja... Stanare hostela jutros je posjetio ministar Bačić. Tu je on došao onako dosta pripremljen, očito on je dobro pripremljen došao. Mislim, pripremljeni su nekim općenitim frazama, gdje čak malo bi bilo i tu sa nekima na tezanju, u smislu da su drski, da ovo, da ono, baš Silvija nije mogla postaviti to drugo pitanje o sredstvima koje su dolazila iz EU, očito. Pitanje je na koliki broj smo mi bi uopće bili prijavljeni, koliko je slalo se zaista, koliko stanara ima, jer je 1100 eura je velik novac. I to je, mislim, to je jedan pristojan novac od koga se moglo puno toga. Nije se ništa napravilo. Međutim, sad je došla zima, pali smo teret proračuna i ništa, sad izlazite van, bez rješenja. Zamjenik gradonačelnika Luka Korlajt tvrdi kako je ova priča poprimila negativan ton, iako se radi o dobroj suradnji države i grada. Ja sam danas dobio, upravo prije ove presice, strukturu svih, dakle, onih koji borave i njihov status koji borave u hostelu Arena. I mogu reći da će veći dio biti smješten u državne stanove, a za ostale ćemo se za sve koji postoje za to uvjeti, bilo po nekom socijalnom ključu, bilo po nekom starosnom ključu, bilo po nekom trećem, nastojati pobrinuti kao grad u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb. Dakle, nitko neće ostati nezbrinut. No ipak, gradonačelnik kaže kako nitko ne može garantirati da netko neće završiti na ulici. Gledamo na koje se moguće načine što više tih ljudi zbrinuti, ali naravno to mora biti u skladu sa zakonom. Mi ne možemo trošiti gradski proračun, a da nemamo barem neki pravni temelj. To mora biti ili pravna obnova ili socijalni kriteriji, a ista stvar je zapravo i sa državom. Isto tako i država. Međutim, sa, kažem, i sa Centrom za socijalnu skrb i sa drugim institucijama gledamo kako što više tih ljudi zbrinuti. Međutim, kažem, mora biti u skladu sa zakonom. Znači, nema garancije da netko neće završiti ipak na ulici ako se neće može vratiti? Znači, niko to ne može garantirati jer niko ne smije potpisati bilo kome da se plaća smještaj, a da se to nema zakonsko pravo.